Roma bi napokon mogla dobiti svoj vlastiti stadion. Poznato je da Roma i gradski rival Lazio dijele stadion Olimpico u Rimu, a kako stvari stoje, uskoro bi se mogli razdvojiti po pitanju stadiona. Projekt novog stadiona Rimske Vučice već je napravljen, a završetak radova očekuje se 2027. godine. Vlasti kluba tvrde da su sve procedure završene, a sada je na privatnim investitorima da izvedu projekt. Biće podržan studijom ekonomske i financijske izvodljivosti. Objekt bi trebao biti izgrađen u području Pietralata, a novi stadion Rome predviđa kapacitet od oko 65.000 gledatelja. Baš 2027. godine, kada je predviđeno otvorenje stadiona, nogometni klub Roma slavi svoju 100. obljetnicu. Dizajn Stadio della Roma inspiriran je Koloseumom, što se odražava u kamenoj fasadi koja obavija stadion. 65.000 sjedala bit će podijeljeno na tri razine, a novi kurva sud će imati mjesta za 13.500 domaćih navijača. Nadalje, bit će ukupno 8.000 klupskih sjedala, 8 salona i 50 apartmana. Novi objekt sadržava će i sportski kompleks, uključujući pedel, teniski, košarkaški i futsal centar. Osim toga, na terenu će se moći održavati koncerti i druga kulturna događanja. Pothvat ove veličine zahtijeva ulaganje od vrtoglavih 580 milijuna eura, a izgradnja objekta odvijat će se bez ikakvog doprinosa iz javnog novca.